smo da u zadnjih nekoliko godina se osjeća neprijatan miris, pogotovo u ljetnjem periodu, pogotovo ljudima koji stanuju bliže deponiji. Svjedoci smo također da se bijelina širi i unazad godinama na našu deponiju se dovozi svakodnevno negdje između 100 i 110 tona otpada. Pored izmještanja ove postojeće deponije koja je jedan od gorećih problema, mi predlažemo i imamo idejno rješenje da se na mjestu postojeće deponije koja je na 165.000 kvadratnih metara napravi sportsko-rekreativni centar koji bi sadržao između ostalog atletsku stazu na 15.000 kvadratnih metara sa podlogom od tartana, stazu za skok, troskok, skok u vis sa motkom. Tu bi napravili također zatvoreni bazen, tribinu na tom bazenu za oko 200 ljudi. Napolju bi napravili gradsku teretanu, dječje igralište i u sklopu toga jedan parking za oko 250 do 300 mjesta. Deponija svojim taloženjem je napravljena i izgleda kao vještačko brdo. Možemo to iskoristiti da napravimo malo skijalište za djecu koje bi bilo nek dužine oko 150 metara, da djeca nauče bar osnovne elemente skijanja uz manju jednu žičaru i također jednu stazu za sankanje.